Photoshop, ludi dodatak, izvršite izmjene na svojoj slici u tren oka sa generativnom umjetnom inteligencijom. Pogledajmo kako. Adobe Photoshop je aplikacija za uređivanje i dizajn digitalnih slika, koja omogućuje pretvaranje fotografija, grafičkih ilustracija u prilagođeni sadržaj visoke kvalitete. Kako radi ovaj nevjerovatni AI alat u sklopu Photoshopa? Idemo pogledati primjer. Odabrali smo jednu običnu fotografiju. Početnu sliku ćemo nastojati proširiti. Gore, lijevo, desno i dolje. Da slika bude što bogatija, dodat ćemo more i brod, dodat ćemo šumu i nebo. S pomoću umjetne inteligencije Photoshop je dobio novu razinu u kreiranju digitalnih slika. Ako nismo zadovoljni dobivenim, uvijek možemo generirati nove ideje koje nam daje umjetna inteligencija. I tako u nedogled dok ne dobijemo oni finalni proizvod s kojim budemo zadovoljni. Finalna verzija koju smo dobili na prvi pogled već ostavlja bez daha.